Moram vam reći, ja se nadam da se sad ovi dečki koji su u mojoj pratnji neće naljutiti, ali ima nekoliko njih koji redovito slušaju katolički radio i mole i krunicu u autu, tako da to mi je iznimno drago da zapravo svi ljudi koji me okružuju su isto tako vjernici. Nije da ljude naravno dijelim na to jesu li vjernici, agnostici ili ateisti, ali ipak nekako dijeleći te zajednički sustav vrijednosti osjećam povezanost i bliskost, zato što je vjera nešto što se ne uči, nego što se živi cijelim životom i što vas podsjeća, barem mene, i na one najljepše trenutke djetinjstva. Sjećam se vjeronauka od prvog do osmog razreda. Imali smo svećenika kojem se isto tako dala odlikovanje, ali ne zato što je bio svećenik u našoj župi, već zapravo na prijedlog druge dvije župe i njegovog rodnog mjesta, koji je bio sjajan mentor, da tako kažem, i s kojim se mogu razgovarati o bilo čemu. Bio je doista čovjek, dakle, imao je onaj stav, ona pjesma koja je meni iznimno draga, Sjeti se da sam samo čovjek, a Bog da si ti. Dakle, taj stav da nas Bog ne kažnjava, nego nas Bog vodi, usmjeruje i pruža nam utjehu onim trenucima koji su teški. I meni je to doista vjera, ne samo ono što kažem moralni kompas u trenucima dvojbe, već i nešto što me ispunjava i životnom energijom i životnom etikom. Meni je jedno od najdražih čitanja, ili možda daleko najdraže, poslanica Svetog Pavla Apostola Korinčanima 1.13 o ljubavi. I to je poslanica koju sam primjerice izabrala i pročitala i na vlastitom vjenčanju. A s druge strane, isto tako, nedavno sam slušala jednu homiliju na Širokom brijegu, gdje je bila riječ zapravo o Oče našu i o onom vrlo bitnom dijelu i otpusti nam duge naše kao što i mi otpuštamo dužnicima našim. Dakle, da tražimo otpust onako kao što mi otpuštamo. Ne oprost, nego otpust. I nekako sam na toj propovjedi shvatila to otpustiti, tako da danas u ovoj funkciji koja zna biti, na ovoj dužnosti koja zna biti vrlo teška, vrlo gorka, kad čujete, kako bi moja djeca rekla, da o meni govore mnogi ljudi koji me ne poznaju i kad se nekad izgovore gorke i ružne riječi, ta riječ otpustiti toliko me oslobađa.